Školskog tavana, koji je nekoliko desetljeća bio zatvoren i neiskorišten. Mogućnost uređenja tavanskog prostora uskrsnula najprije kao ideja naše ravnateljice. U ime škole, svih naših djelatnika i u svoje osobno ime i zaželim vam da se danas ugodno osjećate.
Učiteljica uči da je molitva važna za zajedništvo u obitelji. Voljeli bismo da svi mi više zajedno molimo sa svojim obiteljima i zahvaljujemo na svemu što imamo.